povećanjem na lik i dijelo Marka Perića. Kreativnost koju je Marko imao utemeljio je visokim obrazovanjem, a ljubav prema zavičaju inspirirala ga je da nam ostavi prekrasna likovna i književna dijela. Svako stvaralaštvo u sebi nosi određene posebnosti koje nas čine prepoznatljivim od običaja, pejzaža, doma, kulture i u svoj njenoj širini izraziti se kroz likovno i književno stvaralaštvo najbolje će oni koji to nose u srcu. A Marko Pejić je Slavoniju nosio sa sobom. Nema te umjetnosti ni kreativnog rada koji u nama neće izazvati neki osjećaj. Bilo da imamo ispred sebe sliku, knjigu, slušamo glazbu, gledamo balet, operu itd. Zato poštujemo ljude koji su ostavili jedan lijepi trag za sebe i obogatili svijet i svijet idućih generacija kao i onih prije nas. Jedan od njih je Marko Pejić i ova udruga je ponosna što nosi njegovo ime. O Marku Pejiću će nešto više naš gospodin Ivo Abimović, a ja ću ovdje se zahvaliti uspje svoje osobno gradu Požegi, županiji Požeško-slavonskoj, gradskoj knjižnici čitaonici Požega, gradskom muzeju i svima koji na bilo koji način pomažu udrugu u njenom radu. Ja ovdje pozdravljam i naše gradonačelnike, evo sam prepoznao nas kao udrugu i ovaj događaj, vrijedan da da neki ovako obilježimo, pa ću ga pozvati da se i on vama obrati s par riječi. Evo, izvolite. Hvala lijepo. Požega je kroz svoju dugu povijest uvijek bila kulturno središte ovih krajeva, ovih prostora. Kroz tu svoju dugu povijest iznjedrila je brojne, velike umjetnike, književnike, slikare, pjesnike, puno poznatih ljudi, znamenitih ljudi koji će trajno ostati upisani u povijest Požege. Jedan od njih je svakako i Marko Pejić, slikar i književnik, evo čiju 99. obljetnicu rođenja danas obilježavamo. U jednom čovjeku, velikom čovjeku, pogodilo se dvije umjetničke duše. Jedna slikarska, jedna pjesnička. I taj spoj je rezultirao brojnim i književnim dijelima, pjesmama, slikama, putopisima koji su na osobit način opisali ne samo Požegu i Požeštinu, nego i mnoge krajeve Hrvatske. Zato se zahvaljujem putopisima Pejiću što nas ovdje okuplja na taj dan, da se sjetimo ovog velikog čovjeka i umjetnika, što na taj način evo pomažete da se sjećanje na Marka Pejića ne samo održi, nego i prenese evo na ove mlade generacije čijih je predstavnika ovdje danas. Hvala vam u ime grada Požege i ime svih Požega i Požega. Kavić rekao pozitivno i skoro da ne kažem ukrao mi neke moje misli, ali zapravo jednako mislimo jer govorimo o čovjeku, o osobi, o Požežaninu koji je tu, dakle, evo rođen, nekad hodao ovim prostorom kao dijete. Evo, dakle, ova žuta kuća je mjesto gdje je bila njegova nekad kuća u kojoj se rodio. Išao u osnovnu školu, danas osnovnu školu Antuna Karnižića, nekad prva osnovna škola u Požegi, a onda gimnaziju isto u Požegi. Sve mu je to bilo nekako tu blizu i kad je otišao u Požegu, u Zagreb na studij, kasnije i postao je sveučilišni profesor na Likovnoj akademiji u Zagrebu, završio je i fakultet povijesti umjetnosti, doškolovao se u Parizu na Sorboni, što je rijetko koji Hrvat uspio, i u Londonu,
Tako da je stekao ogromno znanje, za njega kažu da je bio erudit, što znači da je imao stvarno ogromno znanje. Ali ja nisam htio malo danas govoriti o njegovom putu, nego sam htio nešto reći što je rekao za Požegu, a u Požegi je pisao puno eseja o Požegi i Požežanima i Peljtona, pa je tako između ostalog rekao da je Požega mali grad, ali da zapravo sliči na Beč po svojim brojnim spomenicima koje je dala, evo, dakle, svojim poznatim ljudima.